Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji ćemo govoriti o kasino slot igri pod imenom Irish Gold. Već je po imenu igre jasno da ćemo u njoj imati simbole poput irskih vilenjaka, čupova sa zlatom i slično. Dva su simbola koji imaju najveći značaj u ovoj igri, a to su upravo spomenuti čup sa zlatom i simbol djeteline. Simbol djeteline služi kao sketer simbol, a ako igrač na bilo kojim pozicijama dobije dva sketera u jednoj vrtnji, osvojit će dobitak koji će biti duplo veći od uloga. Međutim, ako otvori 3 sketera u jednoj vrtnji, taj će dobitak biti čak 25 puta veći od uloga. Čup sa zlatom funkcionira kao wild simbol, što znači da mijenja ostale simbole kako bi povećao igračeve šanse za dobitkom. Međutim, osim toga, dobitak s čupom zlata uvećava dobitak za 5 puta. Uz to, dobitak s 2 čupa zlata uvećat će dobitak igrača za čak 25 puta. Ove su značajke s wild i scatter simbolom jako isplative, a možemo reći i da nadoknađuju činjenicu da u ovoj igri ne postoji neka istaknuta bonus značajka koja će igračima dati besplatne vrtnje ili neku sličnu pogodnost. RTP za ovu igru iznosi 95,42%, što je sasvim ok za jednu kasino slot igru, ako uzmemo u obzir da je prosječni RTP slot igara između 93 i 97%. Ako tražite igru koja je zabavna i jednostavna, posebice ako niste pretjerano iskusni u slot igrama, Irish Gold će biti pravi odabir za vas. Što se tiče ove recenzije, to bi bilo to, a pretplatite se na naš kanal ako želite još ovakvih sadržaja. Pozdrav do idućeg videa.